Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati nekoliko savjeta kako ćete na najzdraviji i najpravilniji način koristiti one iznimno bitne orahe koji imaju nevjerojatne zdravstvene blagodati za naš organizam. Mi kada govorimo o orasima, oni su krcati sa nečim što mi nazivamo omega-3 masne kiseline. Imaju jako veliku količinu u sebi vlakana, proteina, nečega što mi nazivamo vitamin C, vitamin A, imaju čak veliku količinu mangana, magnezija, kalija, cinka i dakle ostalih zdravstvenih i bitnih nutrijenata koji značajno poboljšavaju naše zdravlje. Vi kada želite konzumirati orahe, veliki broj nas itekako zna da se oni nalaze u onoj tvrdoj ljusci i onda oni kad se oljušte od same ljuske, jede se onaj mekani, mesnati sadržaj ili ajmo tako reći polumekani sadržaj u samim orasima. Međutim, ono što se događa i što mi je jako bitno za reći, ukoliko ikako moguće, kada kupujete orahe, kupujte ih u ljuskama, pa i sami dakle odljuštite od same ljuske, jer upravo takvi orasi će vam biti puno duže svježi i kasnije će biti dakle nutritivno bolji. Naravno, to je preporuka ukoliko ikako moguće i kada razmišljate o kupovini samih oraha, razmišljajte mi o tome, kada mi gledate ljuske oraha, računa se otprilike ako je ljuska od oraha tamnija, da su orasi vjerojatno zdraviji. Dakle, tamnija ljuska od oraha, ako možete kupiti sa ljuskom pa i čistite. Naravno, ako ne možete kupiti sa ljuskom, konzumirat ćete i ove koje su već oljuštene, nešto su manje nutritivno dakle, sposobni za naš organizam, ali opet su naravno izuzetno zdravi. Koliko su preporuke da se jede oraha na dnevnoj bazi i kada se jedu, realno one su kao super zdravi međuobrok. Međutim, hoćete li vi njih jesti ujutro ili navečer, zapravo je apsolutno nebitno. Bitno je da vi njih konzumirate. I za veliki broj vas, otprilike 4 do 6 oraha na dnevnoj bazi bi trebalo biti maksimalna dnevna doza, što nam je jako preporučljivo i što mi je jako bitno za reći. Najzdraviji način kako ćete vi konzumirati orahe bilo bi kad bi vi uzeli orahe, recimo kupili ste ih u ljuskama, odljuštili ste ih i onda ih stavite preko noći u vodi da se lijepo namaču. Jer kada vi recimo orahe ostavite preko noći na namakanje, sutra dan ujutro ih fino samo procijedite, ovaki orasi su puno više i lakše probavljivi u našemu organizmu. Ajde, to je jedna jednostavna preporuka super zdravog načina konzumiranja oraha. Dakle, namakanje u vodi preko noći, imat ćemo zdravstvene blagodati, lijepo ih osušite i većinu oraha koji ste možda recimo odljuštili ili već ih imate, uvijek ih pohranjujte u suhim mjestima, na suhom dakle, mjestu da nisu na previše vlagi i da nisu na previše vrućim mjestima. Dakle, vlaga i vrućina može pomoći ubrzanom užgalošću dakle, samih oraha, što na kraju krajeva ne želite. I kada govorimo o najkvalitetnijim ili zdravim orasima, gledajte da onaj mesnati dio bude onako svjetlije boje, čak i bijelkaste, što znači da je taj orah puno zdraviji. Nemojte kupovati orahe ili jesti one orahe koji imaju već onako žučkastu boju unutar samog onog mesnatnog dijela, vjerojatno su užgali i na kraju krajeva nisu nam dobri za naše organizam. Ovo su mojih nekoliko preporuka svima vama, ukoliko i kada želite naravno konzumirati orahe na najzdraviji mogući način, što bi svima vama itekako preporučujem. A svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koji sam namijenio svima vama upravo iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate je ovdje dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih gledatelja iz cijeloga svijeta i ja ću se potruditi svaki dan vam dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje. Hvala što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, jedna od mojih uskih specijalnosti liječenja u mojoj ordinaciji i mojoj praksi su upravo liječenje sportskih ozljeda. Ja u svome životu, a to je zadnjih 23 godine, radio sam sa tisućama i tisućama sportaša i rekreativaca i profesionalaca praktično iz cijeloga svijeta. I svi vi, ukoliko bolujete od bilo koje sportske ozljede i želite brzo i trajno izliječiti vaše oboljenje, dođite ovdje kod mene u moju ordinaciju. Ja ću se potruditi
potruditi vama izliječiti vaše bolesti na najboljim metodama fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. I ja osobno ću educirati sve vas kod vaših ozljeda, naravno sportskog tipa, o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrane i generalno ja ću vama promijeniti način života da vi dobijete najbolju šansu da se vaše bolesti i vaše oboljenja trajno i sigurno izliječe i na najbrži mogući način. Sve što trebate je nazvati moju ordinaciju na ove moje brojeve telefona iz inozemstva ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona, naravno iz Hrvatske. Dođite ovdje kod mene u Valpovo u Hrvatskoj i ja osobno ću vas pripremiti za vas jedan izuzetno krasan smještaj. Dođete na liječenje i ja ću trajno i sigurno izliječiti vaše sportske ozljede.